Riješimo ovaj neobičan algebarski razlomak. Po čemu je on neobičan? Pa vidim da imam a minus 1, a u nazivniku 1 minus a, odnosno 1 minus a na kvadrat. Dakle, ako bi ovo raspisao a minus 1, a u nazivniku koristim formulu. To mi je 1 na kvadrat minus a na kvadrat, dakle razlika dva kvadrata. Ispadne mi u dvije zagrade umnožak. 1 minus a puta 1 plus a. Prema formuli za razliku dva kvadrata. Ovdje se čini da ne mogu skratiti a minus 1 i 1 minus a jer nisu isti elementi. Međutim, evo trik. Ako u brojniku od ove dvojice izlučim minus 1, ostaće mi ovako. Od minus 1 izlučim minus 1, on će ostati 1. A od a izlučim minus 1, ostaće mi minus a. Kako je to moguće? Probajte pomnožiti nazad. Dakle, imam minus 1 puta 1, to mi je ovdje. I minus 1 puta minus a, to mi je pozitivan a. Samo što sam im zamijenio mjesta. Dakle, trik je u tome da ako želite zamijeniti mjesta i predznake, dovoljno je izlučiti minus 1 ispred zagrade. Sada mi je u nazivniku 1 minus a i 1 plus a. Vidim da su mi u brojniku ove dvije zagrade i u nazivniku iste. Dakle, ostaće mi konačno rješenje minus 1 u brojniku i 1 plus a ili a plus 1, ako već želim pravilno matematički napisati, i to mi je konačno rješenje. Probajmo u B zadatku iskoristiti isti trik. Dakle, imam a minus 1, a dolje imam 1 minus a pa sve na kvadrat. Dakle, ovo je kvadrat binoma. Bude ovako. A minus 1 ostavim, a ovo mogu napisati kao dvije zagrade koje se množe. 1 minus a pomnožen sa ponovo 1 minus a. Dakle, ne moram ga raspisivati prema binomnoj formuli. Hoću zadržati taj 1 minus a, odnosno a minus 1. Kako ovo se može pokratiti? Pa moram prvo izvesti sljedeće. A minus 1 želim da mi bude na prvom mjestu pozitivan a onda iza njega negativan a. To je totalno suprotno od ovoga. Izlučim suprotni broj minus 1. Sada ih mogu okrenuti, dakle bit će 1 minus a. Probajte nazad pomnožiti, ispašće točno ovaj. U nazivniku imam 1 minus a i ponovo 1 minus a. Skratit ću ovaj i ovaj. Ostaće mi minus 1 kroz 1 minus a. Neću okretati mjesta, neka ostane 1 minus a. Ne želim da mi bude na prvom mjestu negativno. U C zadatku vidim da imam kvadrat binoma u nazivniku, a u brojniku imam razliku dva kvadrata. To mi je a minus 1 i a plus 1. A u nazivniku imam a minus 1 i ponovo a minus 1. Dakle, razliku dva kvadrata raspisujem ovako u dvije formule sa različitim predznacima. A kvadrat binoma, to mi je u stvari dvije iste zagrade. Tako vam je najlakše zapisati, jer onda se mogu iskraćivati. Na primjer, a minus 1 i ovaj a minus 1. Sjetite se da uvijek ostane kod skraćivanja 1. I sad, 1 puta ovo, to je a plus 1, i 1 puta ovo, to je a minus 1. I ovo je kraj zadatka, jer ovdje ne smijemo ništa skraćivati zbog plusa i minusa. U sljedećem videu pogledajte i teže zadatke.